Volite online prodaju, volite promoviranje, oglašavanje, kreiranje sadržaja ili jednostavno imate super prodavačke sposobnosti? Ja sam Marina Stašević, aktivni afilijacijski korisnik i promotor nekretnina na Griffon Vulture, te ću vam objasniti kako i vi možete postati afilijacijski korisnik na Connect Marketplace platformi. Connect Marketplace afilijacijski sustav je vrlo jednostavan za korištenje. Naime, na marketplace.connect.hr možete se registrirati najprije kao korisnik. Nakon registracije zatražite pristup kao afilijacijski partner. Kratko nakon vašeg zahtjeva će vas kontaktirati kolege iz prodaje i marketinga, te s vama dogovoriti koji plan i program je najbolji za vas. Connect Marketplace omogućuje više razina vaše aktivnosti, stoga imamo razne planove koji su prilagođeni određenim vrstama aktivnosti. Sve o tome koje aktivnosti podržavamo pogledajte na našoj službenoj stranici. Jednom kao registrirani afilijacijski korisnik možete pratiti apsolutno sve svoje aktivnosti putem našeg portala. Naš sustav vrlo transparentno pokazuje što i kako nagrađujemo, jasno pokazuje svaki vaš rezultat, vaše prinose i isplate, te naravno ono najbitnije, nudi vam sve sadržaje i načine na koje možete sudjelovati na našem sustavu. Tako primjerice, ako želite na svojem blogu, Instagramu, Facebook ili LinkedIn profilu podijeliti neki sadržaj, u našem sustavu pronaći ćete sve gotovo slikovne i tekstualne banere, animacije ili videa koje možete jednim potezom prebaciti i oglasiti na svojim kanalima. Osim naravno objava i podjele sadržaja, naš sustav nagrađuje i vaše prodajne aktivnosti, poput dovođenja novog kupca, dovođenja novog prodavatelja, proizvođača i sl. Za one naprednije naš sustav nudi i dodatne usluge. Tako primjerice za one koji se bave marketingom, dizajnom, promoviranjem i sl. Mogu koristiti našu već gotovu programsku bazu za apliciranje svojih dizajnerskih rješenja na našoj platformi, što vam omogućuje brzo kreiranje aktivne e-commerce aplikacije za vaše klijente, a ne ograničava vas u dizajnerskoj kreaciji. Vaši klijenti biti će zadovoljni vašim dizajnerskim rješenjima i brzoj aplikaciji na naš sustav. Valorizirajte svoju kreativnost na lak i jednostavan način. Vašim aktivnostima biti ćete zadovoljni vi i vaši klijenti. Ne ustručavajte se promovirati proizvode u koje vjerujete. Stoga vas pozivam da otvorite svoj afilijacijski profil još danas na Connect Marketplace platformi.